Aktualni sat otvorili su redom svi vijećnici grupe birača Mirko Duspara. Među mnogim pitanjima našlo se i ono o rješavanju vlasništva nad Cikirevačkim vodocrpilištem i konačno osnivanje zajedničke tvrtke o gospodarenju. Zamjenik župana Vlaović istaknuo je da Hrvatske vode u tome ne žele sudjelovati i dogovor ostavljaju dvijema županijama. Nažalost, imali smo desetak sastanaka i u županiji i u Hrvatskim vodama, nije postignut dogovor i ostaje status quo i dalje ovim sustavom praktički gospodare Hrvatske vode. Nakon konstituiranja nove vlasti na državnom nivou, imenovanja novih ministara i direktora Hrvatskih voda, više puta smo zatražili sastanak da se te aktivnosti nastave i da se ovaj sustav stavi u funkciju. Nažalost, dan danas da od tih sastanaka nije došlo, nismo dobili ni pisani odgovor i žao mi što vas ne mogu preciznije izvijestiti. Evo, molim i vas da pomognete koji imate saborske zastupnike ili ministre u ovom resoru, da nam pomognete da do ovih sastanaka dođe, da se ovo čim prije riješi. Pitanje čiji konkretan odgovor s nestrpljenjem očekuju građani Slavonskog Broda svakako je podvožnjak u Osječkoj ulici. Što se tiče podvožnjaka Osječkog, i sami znate da je to u nadležnosti države, prema svim mojim informacijama taj podvožnjak će ići, točno u kojoj fazi još jednom možemo pitati nadležne državne institucije. I sami znate, evo, i grad Slavonski Brod sudjelovao je u pomoći oko neke kuće tamo ili ne znam što je bilo, to i sami znate. Prema tome uputit ćemo pitanje i točno ćemo vidjeti u kojoj fazi. Županija inače ne izdaje čak ni građevinske dozvole za to, prema tome nadležnost je države, a prema mojim informacijama ići vrlo brzo. Ne tako brzo razvija se i situacija oko Županijskog centra za gospodarenje otpadom. Tako niti ovaj aktualni sat nije protekao bez pitanja i o ovom važnom komunalnom problemu. U centru je zaposlena jedna osoba, direktor centra. Trenutno radimo na potpisivanju sporazuma još sa jedinicama lokalne samouprave s kojima nije potpisan za cjelovito gospodarenje otpada na području Županije Brodsko-posavske. Također smo u kontaktima sa Fondom za zaštitu okoliša i očekujemo do kraja mjeseca sastanak sa novim direktorom fonda, gospodinom Polićem. Školska godina je počela, pa pristižu pitanja o školama u Grčinu, Batrini i Ruščici. Neke su svoja vrata otvorila učenicima, neke očito neće tako uskoro. Resorni pročelnik Vladimir Štefanek istaknuo je kako se u Ruščici radi o investiciji Ministarstva regionalnog razvoja, a čeka se i mreža osnovnih škola. U Novoj Kapeli je dobivena i uporabna dozvola i učenici su krenuli u tu školu, dok je u Grčinu najveći dio posla obavljen, čime su osigurani minimalni uvjeti za nastavu. Preostali radovi završit će se do kraja godine.